Dobrodošli u Pozitivno. Gost nam je rabin židovske vjerske zajednice Bet Izrael u Hrvatskoj, Kotel Dador. Pa najprije, evo, kako je i kada osnovana vaša zajednica? Zajednica je osnovana 2006. Nakon što je došlo do odvajanje od druga zajednica, tako da ova zajednica se izjašnjava kao vjerska i mi smo zbog toga sretni. U Zagrebu imate i više mogućnosti. Židovska zajednica uvijek je bila pluralna. Predstavite mi zajednicu Bet Izrael. Kulturni život naše zajednice je vrlo bogat. Imamo galerije, imamo izdavaštvo, imamo zbor zajednice Mihail Montilio. Tako da dolazi kod nas dosta predavača, imamo različitih izložbe, ali isto tako imamo bogati vjerski život. Sinagoga zajednice je srce naše zajednice, kao vjerska zajednica. Službe održavamo redovito. Vaša zajednica bavi se i izdavaštvom. Izdajemo različite knjige koji su naravno vezani sa tematikom, judaističkim tematikom, povijest i časopisa. Naravno, naš Ruah Hadasha, naša glavna urednica Dolores Bettini, radi prekrasno svoj časopise. Ljudi pišu, ljudi iz različitih mjesta i države sudjeluju u pisanju. A isto tako knjige ne obavezno vezani sa članovi zajednica, ali imamo neki članovi kao što je Jasminka Domaš, koji doista ovdje aktivna, piše dosta knjige. Sve to objavljujemo. Ponekad sa drugi suizdavač, a ponekad sami. To nam sve omogućava i pomaže Savjet za nacionalne manjine. Članovi vaše zajednice osnovali su i osnovnu školu i dječji vrtić. Mi židovska škola u Zagrebu imamo već od 2003. Danas židovska osnovna škola Hugo Kon ima više od 100 djeca, smatra se jedan od najboljih škole u Zagreb. Škola nije vjerska škola, ona ima otprilike 50% članovi židovske zajednice i 50% djeca koji nisu. To je i za naša djeca mjesto gdje oni jako dobro, ugodno osjećaju. S druge strane, djeca koji nisu židovi porijeklo isto tako imaju mogućnost vidjeti kako izgledaju židovske obitelji, djeca i sve to, judaizam. Uz naše škole djeluje u istoj zgradi predškola. Predškola isto tako je dobra priprema za djecu koji u 100% nakon toga nastavljaju svoje obrazovanje u našoj školi. U školi naravno u djeca kao i u predškole već kreću učiti hebrejski jezik i židovske kulture. Sada ćemo malo razgovarati i o vjerskim temama. Je li Bog isti kod židova i kršćana? Mi monoteisti naravno vjerujemo da ima samo jednog Boga. Nema više. Taj Bog mi zovemo ovako, drugi zovu ovako, ali ne možemo vjerovati da ima, da svaka religija ima svoj Bog. To onda zapravo znači da nema pojam monoteizam, ne postoji. Znači, postoji jedan Bog, naravno, i postoji više religije, ali svi oko Boga istoga okružujemo. Postoje li sličnosti i razlike između Tore i Biblije? Tore, kad govorite o Tori, to je zapravo petoknjižje. Petoknjižje je knjiga koja je jako, jako prihvaćena
ne samo naravno judaizam, to je osnovno svega, ali i u drugim religijama smatra se kao temeljna knjiga. A kad govorimo o Bibliji, zapravo židovska Biblija obuhvaća 24 svete pisme. To je čak i manje od ono što je u kršćanstvu zove Stari zavjet. Jesu li 10 zapovjedi iste kod židova i kršćana? Znate, to je pitanje koje je jako dobro. 10 zapovjedi, kako su napisani, naravno da su iste u smislu prijevoda. Ako ih prevedete sa hebrejskog, dobit ćete istog. Pitanja nisu da li su isti u smislu napisani, nego šta od toga ljudi prihvaćaju. Imate i puno ljudi koji čak kažu ja prihvaćam 10 zapovjedi, ali ne sve je ostalo. Ima ih 613 zapovjedi u petoj knjizi. A istina je da sam, kad oni samo to kažu, oni uopće zapravo ne razumiju što kažu, zato što imate osim ne ubiji i ne kradi, imate čuvaj subota. Puno ljudi koji zapravo ne čuvaju subota misle da to nema, da to nije u 10 zapovjedi. Isto tako, recimo, kad gledate drugi zapovjed koji govori o ne imati slike, ne imati kipovi i tako dalje, to je strogo u judaizam drži to. I to se lijepo može vidjeti u sinagogi, koja je zapravo nema nikakve kipovi, lice, lik bilo čega, slike, kako ne bi kroz za vrijeme molitva netko bi mogao povezati s Bogom na način koji nije apstraktni. Dok, isto, slično tome je u islam i to se može vidjeti isto tako u džamima, jer u džami ćete naći samo rukopis na zidovima, ali to recimo, evo, razlika velika između judaizam i kršćanstvo. Koje su dnevne obveze jednog židovskog vjernika? Ja više volim riječ religiozan židov nego vjernik, jer puno nas vjerujemo, ali u judaizam biti religiozan nije isto. Jer biti religiozan znači poštovati sve propise, ne samo vjerovati u Bogu. Dok u drugim religijama netko može biti vjernik, ali zapravo njegov dnevni raspored ne mora značiti puno u smislu drugačije od nevjernik. Kad si religiozan židov, onda zapravo otkad probudiš, kreću dosta obaveza. Kreće to sa pranje ruke zbog nečistoća koji nas na nas dolazi tijekom noći, jer spavanje je na neki način jedan dio smrti i sve što je vezano sa smrću je nečistoć, je zapravo nečisto. Pa onda pranje ruke i onda nakon toga dolazi jutarnja molitva koji, ako ima mogućnost, se obavlja u sinagogi, ako ne, onda doma. Nakon toga doručak, ali doručak onda ima dosta blagoslovi za svako jelo. I onda nakon toga blagoslov nakon hrana i onda zapravo kreće dan. Nakon toga, naravno, posla, ručak, pa onda svaki put kad idete u WC, onda ima blagoslov nakon izlazak od toga. Ponovno blagoslovi za ručak, prije, nakon, poslije podneva molitva dolazi, pa onda nastavak posla ili što god. Moraš tijekom dana naći vrijeme za učenje Tore. To znači da mi, jedan od 613 zapovjedi je učiti Toru dan i noći. Ako ne možemo dan i noći, barem neko vrijeme. Čovjek mora odvojiti. Ako nećeš odvojiti, jednostavno nećeš imati. Jer stalno dolaze druge obaveze i onda čovjek na kraju ne uči. I onda večer dolazi doma, odgoj prema djeci jako važan, dati primjer djeci kako si ti, tako će oni biti. Škola
može dati znanje, ali odgoj po najviše djeca uče od svojih roditelji. Koji su židovski blagdani? Glavne židovske blagdane su naravno ove blagdane koje se nalazi u peto knjižje. Te blagdane su Nova godina, Rosh Hashanah, Jom Kipur, dan pomirenja, i imamo naravno tri hodočasne blagdane, Sukot, Pesah i Šavuot. To su blagdane koji su navedeni u petoknjižje i njihova težina je na najviša razina. Uz te blagdane imamo, rekao bi, moderne blagdane koji su samo od četvrta stoljeća prije Nova era, to je Purim, i druga stoljeća prije Nova era, to je Hanuka. Imamo ultramoderne blagdane kao što je Dan neovisnosti države Izrael, Jom Atzmaut i Jom Jerušalajm, Dan Jeruzalema i tako dalje. To su blagdane koji zapravo su stvoreni od osnivanja države Izrael. Recite mi nešto o postu kod Židova. Post u judaizam, imamo ih pet. Dva su post koji kreću od večer do večer. Kad mi u judaizam govorimo o postu, to je post koji znači ne piti, ne jesti, ništa. Ta dva posta koji zapravo postujemo otprilike 25 sati, to je Jom Kipur, dan u kojem provedemo cijeli dan u sinagogi. On kreće na večer, tako i post kreće na večer, izlazi na večer sa izlazak zvijezde. Drugi post koji isto tako postimo 25 sati, to je Tisha B'Av, to je 9 Ava. To je dan kad je hram u Jeruzalem bio spaljen. Oba dva hrama su se izgoreli. Prvi su Babilonci, drugi su Rimljani, ali dogodilo se u isto vrijeme. Zanimljivo je da 9 Ava je bilo isto tako datum izgona iz Španjolska 1492. Tako da taj datum u povijest židovski je jako, jako težak, i to je razlog zašto postujemo toliko od večer do večer. Ostali postovi, to su postovi koji su isto tako vezani, dva od njih su vezani sa rušenje Jeruzalem i početak opsada oko Jeruzalema, a treći vezan sa post koji je Esterin post, koji je naveden u Esterin svitak, kad je Haman htio ubiti sve Židove, onda se Ester i narod su postili kako bi Bog dopustio da se Estera bude prihvaćena kod kralja Sešesa i da bi ideja i razmišljanja Hamanova bi bila uništena. I zadnji post je post Gedalin post, to je se dogodilo za vrijeme Rima, kad su vlasti imenovali Gedalija, sin Ahikama, kao načelnik nekakav židovska stanovništva u Svetoj zemlji. I ekstremisti koji nisu prihvatili da Židovima mogu nametnuti strani vlasti vođa, su ubili ga. Tako da kad je Židov ubio Židov, rabini za vrijeme Talmuda su to smatrali toliko ozbiljan prekršaj da cijeli narod treba zbog toga postiti. I od tada to je postao post. Recite mi nešto o prehrani prema vjerskom učenju i što je to košer hrana? Košer znači ispravno. Zapravo na hebrejskom bi trebalo biti kašer, ali nekako je dobio zbog jidiš košer. Znači, židovska prehrana i propisi o ishrani koji se nalaze u petoknjižju, u Levitski i u Ponovi zakon, a u Talmudu, u Traktat Hulin, bave
prehranom koja je židovima dozvoljena. Kad gledamo meso, onda imamo, napisani su dva propisa. Moraju, životinje moraju imati i rascijepljene papke i moraju biti preživači. Ako imaju oba dva znaka, one mogu biti za konzumacija. Košer su, naravno mora biti košer klanja. I zato imate samo goveda, koza, janje, to su uglavnom ono što je smije jesti. Kad je u pitanju vodene životinje, moraju imati ljuske i peraje. U hrvatskim vodama, u mojoj knjizi naveo sam 42, tako da ne fali nama ovdje riba, ali sve ove i ribe i životinje koji, kao što su morski plodovi, koji nemaju ljuske, nisu košer i nisu dozvoljeni za konzumaciju. I treća kategorija, to su ptice. Kod ptice imamo samo 6 koji su dozvoljeni, većina, cijeli popis nalazi u Petoknjižje, popis zapravo ptice koji su zabranjeni. Tako da najpopularniji su patka, guska, puran, kokoš, to su ono što se smije jesti, zapravo drugo ništa. Ali danas košer hrana više ima veze sa aditivi. Aditivi koji dodaje u industriji. Danas teško da jedeš nešto što je potpuno prirodno. Zato postoji košer certifikat koji, i košer znak koji se nalazi na ambalažama i onda na ovaj način znate što jedete. U Hrvatskoj certificirao sam dosta proizvoda koji isto tako idu u Izraelu, idu u Ameriku, idu svugdje je. Na početku kad sam došao u Hrvatskoj zapravo nisam imao što jesti. Znao sam svaki mjesec dva otići u Mađarsku ili u Italiju kupiti i vratiti doma da imamo šta. Danas moje kolege u Europi kupuju košer hrane koja je proizvedena u Hrvatskoj, isto tako u Izrael. Tako da na neki način tu smo napravili veliki, veliki progres. Uz to što smije jesti i što ne smije jesti, postoji i druga pravila, poput pravila od čistoga čisto, od nečistoga nečisto, što znači da plod životinja koja je košer je čist kao što je ona čiste. Na primjer, mlijeko od krave je košer jer krava je košer. Ali mlijeko od magarac nije košer kao što magarac nije košer. Isto tako vrijedi za jaja. Jaja od kokoša je košer, ali jaja od noja nije. Jer uvijek gleda otkud dolazi proizvod. Isto tako je jako važan propis je vezan sa meso i mlijeko. Kod košer se ne smije miješati meso i mlijeko. Košer kuhinja je potpuno odvojena. Imate bištek, tanjure, lonci, svega odvojeno. Kad govorimo o pečenje, imate pečnica mesna, pečnica koja je mliječna. Svaka religija zapravo poziva na činjenje dobra. Što znači biti židov? Biti židov je veliki odgovornost. Biti dio narod koji je Bog izabrao kako bi nosio zastava Božji u svijetu. Za vrijeme kad ljudi su vjerovali u više bogova, za vrijeme kad ljudi su bili pogani, židovi su vjerovali u nešto što nije bilo ni shvatljivo. Sami židovi nakon izlaska iz Egipta su imali teškoća sa time. Nije lako vjerovati u nešto apstraktno. Do dan danas imate i dalje ljudi koji vjeruju u ono što su oni sami stvorili. Njihova ručna djela su njihovi bogovi. Nije to nešto teško shvatiti zbog toga. I onda dobivate veliki broj propisa koji
nisu tada ni danas jednostavni. Volite stranac. Volite stranac. Taj zapovjed nalazi u petoknjižje otprilike 26 puta. Volite stranci jer ste vi bili stranci u Egipat. Zamislite. Tadašnja kultura je bila, ako sam ja bio rob, pa ja ću, ako sam postao slobodan, sad ću ja imati svoj robovi. I onda dolazi vam Tora i kaže vam, ne, vi sada trebate sjetiti kak je to biti rob, kak ste vi bili, i zbog toga nemojte nikad biti i dozvoliti da drugi budu kao što ste vi bili. I danas, kad gledate evo 21. stoljeća, vidite kak je odnos prema stranci. Koji je stav židovske teologije prema Isusu Kristu? U judaizam Isus može biti prihvaćen kao osoba koja je bila rabin, učenjak i tako dalje, ali nikako judaizam ne može prihvatiti Isusa kao više od toga. Naime, kao prorok, kao Bog, kao dio Boga i sve ono što u kršćanstva njemu zapravo daje na pravo. I to sve dolazi od teološke doktrine. Naime, monoteizam u judaizam znači jednog Boga, bez partnera. To znači ekskluzivnost, znači ima samo jednoga Boga, ako povezujemo sa prva pitanja, ali da je on isto tako jedini, jedan i jedini. Znači da je on isto tako ekskluzivan, on nema partneri. To kao prvo. I kao drugo, da Bog nije tijelo. Bog je apstrakt. To smo isto tako malo prije govorili kad smo govorili o 10 zapovijedi. I kao prorok je problematično u judaizam prihvatiti Isus kao prorok. Zato njegov mjesto i on se nalazi u Talmud kao učenjak jedan put, ali to je to. Naravno da moramo to uz to sve reći da ono što, i to su rabini napisali tijekom povijesti, da je ipak ne sve crno. Naime, kršćanstva je dovela na svijetu jedan veliki popravak u smislu da ako gledate svijet prije dolaza kršćanstvo i doprinos kršćanstvo svijetu u smislu poganizam, da nije bilo kršćanstvo, mi smo bili danas još u svijet pun pogani, što je veliki doprinos kršćanstvo, jer kršćanstvo gledala sebe kao univerzalna religija i širila se, i to je bilo cilj i ideja po definiciji kršćanstvo. Dok judaizam nije se smatrala sebe univerzalna, da pače, ona je bila namijenjena židovima, može biti židov, čovjek može preobratiti. To je težak proces, ali to nije bilo da se širilo ili pokušalo dobiti vjernici. Da pače, to je bila vrlo zapravo zatvorena religija koja je dala pristup, mogućnost, ali zbog velika promjena u način života i obrezivanje koje tada je bilo smatralo vrlo težak čin, operacija i tako dalje, ljudi su se od toga bojali, iako su mogli prihvatiti, recimo, intelektualni dio toga. A u kršćanstvu, zapravo, ideja vjerovanje u Isusa, u Bogu i tako dalje, nije zahtjevala toliko puno, s druge strane dala jako lijepe ideje koji su djelomično i nalaze u judaizam. I onda taj način po univerzalni širenja koji je borio protiv poganizam zapravo je donio samo dobro svijetu. Ima li prostora za dijalog između vjerskih poglavara i koliko je to važno? To nije samo da je moguće, nego je obavezno. Smatram da
komunikacija između vjerskih poglavari je vrlo, vrlo važna, jer ako su vjerski poglavari međusobno se slažu, oni šalju poruku da religije međusobno nemaju sukob. I onda ljudi na taj način i ponašaju. Jer svaki sukob, kad dobije još i vjerska konotacija, to je jako teško onda zaustaviti. I to smo vidjeli, nažalost, i ovdje, u ovim prostorima. Koji je vaš stav o blaženom kardinalu Alojziju Stepincu? Ja imam priča koju sa sobom nosim, koju mi je pričao tajnik rabina Freibergera koji je ubijen u Auschwitz. I taj tajnik, gospodin Šimroni, mi je pričao to prije da sam došao uopće u Hrvatskoj. U Izrael mi je pričao kako su zapravo došli izaslanici od strane kardinala Stepinca da bi pokušali spasiti rabina Freibergera sa obitelji. Noć prije dolazak nacista i on je, kad je rabin Freiberger vidio da se dolazi i po zajednicu, da će tu, i on to i postavio kao pitanje i dobio odgovor da će svi stradati, i onda je on odbio otići i nažalost otišao sa svojim zajednicom i bio ubijen. Tako da svaki čovjek koji je spasio jedan život u svijetu je kao da je spasio cijeli svijet. I mislim da ja osobno ne bih gledao koliko je spasio, koliko je mogao spasiti. Ja mogu samo suditi ono što znam, što vidim, i zbog toga smo zahvalni na način, na pokušaj spasiti Židova. Evo nešto ćemo malo i o vama. Vi imate nekoliko diploma, predajete u Hrvatskoj na dva fakulteta. Kakvi su hrvatski studenti? Studenti su dobri, mogu uvijek biti bolji. Volio bi, recimo, kad čitanja Biblija u Hrvatskoj bila percepirana kao opća znanja, a ne samo vjerska konotacija. Jer smatram da ljudi koji ne čitaju Bibliju, ne znaju Bibliju, da njima fali znanja. Jer Biblija je danas dio naše civilizacije. Nije ona samo neka knjiga za vjernici. Imate li neku poruku za sve naše gledatelje? Znate, ove danas sam završio čitati jednu knjigu koju je pisao rabin Jonathan Sacks, koji je bio pokojni, koji je bio glavni rabin Velike Britanije. Knjiga se zove Ne u ime Boga. Ona govori tamo o odnos prema, kako je došlo do toga da imamo takav radikalizam u ime religije, različitih religija. I poruka koju bi ja povukao iz ove knjige je da često u povijesti ljudi su u ime Boga mira otišli u rat, u ime Boga milosti bili su jako okrutni, u ime Boga ljubavi su mrzili, i cijelo vrijeme Bog je tu i šutio i nije djelovao. Šta to zapravo znači? To znači da mi, kad pokušajemo biti šefovi računovodstva Božije i govorimo o njegovo ime i ponašamo u njegovo ime, a to je toliko kontradiktorno, pokazuje samo da moramo jako paziti kako mi interpretiramo Boga. Ako ti interpretiraš čovjek, možeš biti pogrešno da interpretiraš, a još više kad govorimo o ime Boga. Hvala vam na ovom razgovoru i želim vam puno uspjeha u daljem radu. Hvala vama. Poštovani gledatelji, ovo je bilo posebno izdanje emisije Pozitivno. Gost nam je bio rabin židovske zajednice Bet Israel u Hrvatskoj, Kotel Dadon. A vi dalje budite uz nas, potražite nas na društvenim mrežama i platformi HRTi.
pišite nam na adresu pozitivno@hrt.hr. Hvala vam na pozornosti i doviđenja.